Band, koji je ostavio neizbrisiv trag u muzici našeg života. Pjesme s kojima imamo tajnu vezu. Kad bi bio bijelo dugme, koje volimo. Ima neka tajna veza. I uz koje smo voljeli. Croatia Records ponosno predstavlja Bijelo dugme. Box set Deluxe. Luksuzno, limitirano izdanje generacijama omiljenog benda. Po prvi put svih 9 studijskih albuma na jednom mjestu. Plus bonus singlica Top. Kolekcija LP ploča remasteriziranih u Abbey Road studiju na 180 gramskom vinilu. U box setu je i ekskluzivna knjiga sa nikad objavljenim fotografijama te diskografskim memorabilijama benda. Ne propustite kapitalno izdanje. Bijelo dugme, box set Deluxe, u limitiranoj nakladi od 1000 komada. Kolekcija za sve ljubitelje glazbe. Bijelo dugme, box set Deluxe, u prodaji od 14.11.2014.